još drugi pripomenuti. Gdje su naše lijepe narodne nošnje? Čestite i čedne dobrotske djevojke, koje su znale svake godine 3. februara u slavu našega zaštitnika Svetoga Tripuna igrati pred katedralom Dobrotsko kolo. Večeras smo, kao što vidite, prezentirali naš kotor, kotor Nobile i kotor Pučki. Mi vas pozdravljamo, pozivamo vas na večeru, kao što je rekao prijez, i da zajednički s nama provedemo ovo lijepo večer. Živjeli! Sotto di tasca.